Kada je životinja otrovana, kada je žrtva krivolova, kad je izlov dovodi do izumiranja, kad se najvrijedniji dijelovi beživotnih tijela životinja prodaju na crnom tržištu, kada ljudi nepravedno ubijaju životinje i sami počinju umirati. Čovjek koji je ubije, otruje, zarobi, krijumčari i na kraju dio naše ljudskosti, našeg svijeta također počinje umirati. Takvi zločini su ozbiljna prijetnja brojnim vrstama na našem planetu. Mi, ljudska bića, smo jedina vrsta sposobna za ovako stravična djela, ali jedina vrsta sposobna da ih spriječi i zaustavi. Zajedno to možemo. Zločini protiv divljih vrsta su zločini protiv živih bića, protiv samog života.